Bravo. A ovim putem ćemo čuti što je rekao naš gradonačelnik u svojoj predizbornoj kampanji. Koristite te mjere roditelji. Uglavnom su to žene, 90% slučajeva, 10% su to muškarci. I hoćemo prvo napraviti evaluaciju demografskih, socijalnih, ekonomskih učinaka prije nego što vidimo da li ćemo nastaviti sa novim prijavama, ali nećemo dirati znači što se tiče postojećih prava. Isto u kampanji bih je rekao jednog od predavanja najmanje. Da ćete spriječiti ove prijave za tu mjeru, ali da ustecija prava ne će dirati. To ste jasno rekli, 24 sati to sigurno nije citat. Ono što smo rekli da ćemo revidirati tu mjeru i da ćemo zaustaviti prijave što jesmo i da ćemo nakon analize revidirati tu mjeru. Što sada i činimo. Na način da se... Ovo isto tako, kao što znate, nisu stečena prava jer su intermenje na nikakvom zapravo. Ali ne ćemo dirati. Prava, to sigurno nije citat. Ali nećemo dirati nešto što se tiče postojeći. Prava? Ne, nismo pa rekli. I ovim putem ga mi pozivamo, kao roditelji i odgojitelji, za našu djecu, ako skupljamo, da da ostavku na tom mjestu. Je li tako nije vrijedan da tamo sjedi?